Pozdrav svima i dobrodošli u prvih 11 u novu epizodu tjedni pregled transfera u kojoj ćemo vidjeti sve važnije transfere koji su se dogodili prošli tjedan. Imamo dosta tega na lageru, zato bacite like, pretplatite se na kanal i krećemo sa pregledom. Prvi na redu je momak koji je pojačao HNL, točnije redove Osijeka, reći o Petru Pušiću, Švicarcu hrvatskih korijena, koji je došao iz Grašopera. Radi se o vrlo kvalitetnom veznjaku koji bi mogao biti jako dobro pojačanje Osijeka za ovu sezonu. Hakan Harlandsson dolazi sa Islanda, ima tek 20 godina, već košta 17 milijuna eura, novo je pojačanje Lila za ovu sezonu, a došao je iz danskoga Kombehavna. Radi se o vrlo potentnom mladiću koji bi u buduće morao zabijati puno golova po Ligi 1 da isplati sve ove uložene novce. Legendan Bosne i Hercegovine Asmir Begović, novo je pojačanje Queen's Park Rangersa, doći iz Evertona gdje je prošlu sezonu odradio tek jedan jedini nastup. Mark Roca, nekadašnji igrač Bayerna iz Minhena, novo je pojačanje Real Betisa gdje dolazi iz Leeds Uniteda. Na poslu sigurno će njegovo iskustvo igranja u Premier Ligi i Njemačkoj Bundesligi biti dovoljno da pojača redove Betisa za sljedeću sezonu. Benny Traore, 20-godišnjak iz obale Bjelokosti koji je prošle sezone skrenuo pažnju na sebe, sjajni igrama u švedskome Hakenu, to mu je preskrbilo transfer u novog engleskog Premier igrača Sheffield United, gdje se nada da će biti pojačanje. Vrlo zanimljivo pojačanje ima Manchester United, naime Manchester je nakon 8 godina svoje redove vratio sada 35-godišnjaga Johnny Evansa, lijevi bek. Sigurno neće biti samo pojačanje u igračkom smislu, vjerojatno će biti i jedan od igrača koji će u budućnosti postati jedan od trenera mlađih ili čak jednog dana prvi trener Manchester Uniteda. Idemo sada ponovno do obale Bjelokosti gdje imamo Jonathana Bambu koji je nakon što mu je istakao ugovor sa francuskim Lillom napravio zanimljiv transfer, odlazi na ime u španjolsku Celtu. Vjerojatno smo očekivali da će taj igrač preći u neki jači klub, budući se da se oko njega pisalo da bi mogao pojačati jače klubove, čak se jedno vrijeme spominju i Milan, međutim evo je njega u španjolskoj Celti gdje će svakako biti igrač jedan od važnijih u momčadi. Hrvatski Messi nastavlja lutati po svijetu, evo ga sada ponovno u nizozemskoj lizi, trenutno će biti igrač Fortune Citeran. Nadamo se da će Allen konačno negdje proigrati jer stvarno je šteta ogromnoga talenta koji ima u sebi da ga ne iskoristi dok još može, tek mu je 27 godina, već je prošao preko 10 klubova u svojoj karijeri i to dosta dobrih klubova, tako da se nadamo da će negdje pronaći formu i ponovno, odnosno zaigrati prvi puta na jednom nivou od kojega se to od njega očekivalo već odavno. Video bi vjerojatno trajao predugo da pročitam cijelo ime ovoga igrača, naime radi se o vrlo talentiranom stoperu koji je prošao omladinsku školu Paris Saint-Germaina i sada će za 15 milijuna eura pojačati Leipzig. Vjerojatno će on biti sada novo, zamjena za Halstenberga koji odlazi iz Leipziga, tako da se nadamo Leipzig dovodi mlade i vrlo talentirane igrače i uglavnom ih napravi jako dobrima, sigurnim igračima u budućnosti, tako da se nadamo da će to biti slučaj i sa ovim likom. Sada je jedan transfer koji me zaista pogodio, znači Arabija stvarno uzima ogromne i jako dobre igrače iz Europe, ali nisam se nadao da će iz jednog romantičnog lana od prošle sezone uzeti njihovog najboljeg igrača i kapetana, znači očekivao sam da će Seko Fofana, očekivao sam da bi mogao preći neki jači europski klub, a ne poći u Arabiju i to bi mogao razumjeti, međutim evo ga i on je pustio pred svim silnim novcima iz Arabije i ide i on tamo bit će pojačanje za Al Nasser, znači 19 milijuna eura košta njegov transfer, zaista velika šteta za LAN koji će dogodno igrati Ligu prvaka da će biti bez svoga fantastičnog kapetana. Hector Bellerin vraća se tamo gdje igra možda i najbolji nogomet u svojoj karijeri već dugo godina, znači vraća se u Real Betis, tamo dolazi iz Sporting Lisabona gdje se nije pokazao kao pojačanje i transfer će koštati tek 1 milijun eura. Ono o čemu se dugo pričalo, konačno je došao kraj, dakle Kim Min-jae, pojačanje novom Bayern Minhena službeno, 50 milijuna eura koštat će transfer fantastičnog Koreanca koji dolazi iz također fantastičnog Napolija, sigurno veliko pojačanje za Bayern Minhen sljedeće sezone. Za vrijeme dok je prije dugo godina igrao za Dženu, Piatek je bio označen kao novi Lewandowski, međutim njegova karijera je nakon transfera u Milan krenula silaznom putanjom i evo njega danas. Znači prelazi iz Herte u Istanbul Başakşehir u Tursku ligu. Znači Istanbul Başakşehir dobio fantastično pojačanje u napadu, vidjet ćemo kako će se tamo snaći Piatek. A imamo i još jedan odlazak iz Herte, a riječ je o Lukasu Tousaru koji je dolaskom u Hertu iz Liona košta čak 20 milijuna eura, radilo se sjajnom veznjaku kojega su malo poremetile ozljede, a sada za 3 milijuna eura pojačava Union Berlin u napadu na Ligu prvaka. Nedavno spomenuti Marcel Halstenberg prelazi iz Leipziga u drugu njemačku ligu u redove Hannovera za 500.000 eura. Naime, riječ je o obiteljskim problemima koje ima Halstenberg i odluči se vratiti kući bliže svojoj obitelji, tako da je to razlog toga transfera za sjajnog Halstenberga.
Tijani Reinders, novo je pojačanje Milana, dolazi iz Alkmara za 19 milijuna eura. Radi se o igraču koji je odradio sjajnu prošlu sezonu u redove Maza i u europskom natjecanju, tako da novi reprezentativac Nizozemske sigurno će biti po dosadašnjim učinku, bit će veliko pojačanje Milana, nadamo se da će se tamo uklopiti dobro i Milan stvarno sprema jednu ozbiljnu ekipu za sljedeću sezonu. Vrlo talentirani Zeki Amdouni prelazi iz Bazela u redove novog Premier ligaša Burnleya za 18,6 milijuna eura. Vincent Kompany pojačava svoj napad za englesku Premier ligu. A idemo sada do jednog romantičnog transfera, zaista Oriol Romeu vraća se u Barcelonu nakon čak 12 godina, čini mi se, gdje je bio u mlađim kategorijama. Prošle godine Manchester City, pa dugo godina Southamptonu, prošle godine nastupa je za Gironu, evo ga sad za 5 milijuna eura biti će, ajmo reći, igrač klupe za Xavija i Barcelonu sljedeće sezone. Nakon duge kalvarije koju je prošao po sudovima, Benjamin Mendy vraća se nogometu ne u dresu Manchester City, a već se vraća u dresu Lorienta gdje će nastupati sa svojih 29 godina sljedeće sezone. Nadamo se da će se Benjamin uspješno vratiti nogometu, ako je zaista nevin, i da će napraviti još dobre igre kao što je to znao nekada. Iako lik ima 35 godina, Juan Cuadrado definitivno ne staje. Inter ga je doveo u svoje redove sa 35 godina, dakle, znači prošle godine nastupa je za Juventus kao i dugi niz godina prije tega i svakako da je još u pogonu. Cuadrado prošle sezone imao je 31 nastup u talijanskoj seriji A. Brutalna je sezona iza Xavija Simonsa, nekadašnjeg ogromne perspektive Barcelone, gdje se nije uspio nametnuti, pa se nije uspio nametnuti ni Paris Saint-Germainu, pa su ga ovi poslali u PSV s pravom prvotkupa i nakon fantastične sezone PSG ga je oskupio za 6 milijuna eura i onda ga je proslijedio na posudu u Leipziga. Znači definitivno da će se Simons vjerojatno uklopiti u Leipziga, tamo sigurno dolazi kao zamjena za Mađara koji je otišao u Liverpool. I nakon onih igara prošle sezone Xavi Simons je svakako jedna od perspektiva budućnosti nogometa. Jako mi je drago da je Pierre-Emerick Aubameyang našao rješenje ne u MLS-u, ne u Kini, ne u Arabiji, već na tlu Europe i to francuskoj prvoj lizi. U dresu Marseilla će nastupati sljedeće sezone. Sa 34 godine na leđima Aubameyang i dalje može biti fantastičan golgeter. Mislim da smo to vidjeli u Barceloni, u Chelsea stvarno ne dobio prilika i drago mi je da pošao iz Chelsea u europski klub i sigurno klub koji će igrati Ligu prvaka sljedeće sezone. Matija Frigan kreće dalje, ide u Belgiju u novog prvoligaša Westerlo. Dakle, 5,5 milijuna eura košta će transfer po transfer marketu i nadamo se da će se Frigan tamo snaći, da će zabijati golove kao u dresu Rijeke jer treba nam devetka u reprezentaciji, nadamo se da će jednoga dana on biti taj. Vrlo talentirani lijevi bek mađarske reprezentacije koji je inače mogu igrati i za Srbiju, prelazi iz AZ Alkmara u redove Bournemoutha za čak 17,9 milijuna eura, znači fantastičan transfer odradio ovaj momak, ima tek 19 godina, veliki potencijal na lijevom beku koji su kritične pozicije u modernom nogometu i engleska liga, vrlo je teško tamo se probiti ako si talenat, ali vidjet ćemo što će Kerkez napraviti u svojoj karijeri. Andre Onana, novi vratar Manchester Uniteda, 52 milijuna eura košta i njegov transfer, sigurno će biti pojačanje, dokazao se u Interu, tako da Onana je sigurno veliko pojačanje Manchesteru, pogotovo sada. I zanimljivo je spomenuti da De Gea bio ponuđen Interu, ali nije prihvatio tu ponudu, znači De Gea vjerojatno cilja ili nekakvi klub s većim ambicijama ili Saudijsku Arabiju. Inter Miami kreće i reunion Barcelone tamo iz 2010. godine, gdje želi skupiti sve u ekipu od tamo, znači Jordi Alba, novi je član Inter Miamija, još čekamo Luisa Suareza, pa možda se Xavi vrati igrati nogomet u interesu Intera iz Miamija, vidjet ćemo. Sjajnu sezonu iza sebe ima Tonio Teklić u dresu Varaždina, a sada ćemo vidjeti veliki iskorak koji će napraviti kako će se snaći u Turskoj ligi u dresu Trabzonspora. Znači Teklić je novo pojačanje Trabzonspora, tamo sada je cijena je upitna, ali negdje je riječ oko 1,5 milijuna eura, tu negdje približno. Pa nadamo se da će Teklić i tamo pokazati dobre igre, svakako bi onda bio blizu i čak i hrvatskoj reprezentaciji ukoliko bi ga Bjelica iskoristio na najbolji mogući način. Dugogodišnji reprezentativac Gane Daniel Amartey prelazi iz drugoligaša sada Leicestera u redove Bešiktaša u Tursku, sigurno će biti pojačanje na poziciji zadnjega veznoga ili stopera koje zna pokrivati u Leicesteru. Isaka Boreb, novo će biti pojačanje Luton Towna, novog engleskog Premier ligaša, znači dolazi iz Manchester City, a prošlu sezonu odradio je na posudbi u Marseillu, radi se u vrlo solidnom igraču koji će definitivno biti pojačanje omalonog kluba. Lazio dovodi pojačanje iz MLS-a, iz New York City-a stiže Valentin Castellanos za 15 milijuna eura, svima će nam ostati poznat prošle sezone kada je igrao na posudbi Gironu, kada je zabio 4 gola Real Madridu u jednoj utakmici. Bravo Castellanos. Nakon što su doveli 20-godišnjega Silu, stopera za 20 milijuna eura, Strasbourg sada dovodi napadača Emanuela Emegea
za 13 milijuna eura, a stiže iz Sturm Graza, znači brutalna cifre za jednoga Strasbura, znači imaju para, mora bi istražio dakle toliki novac, ali definitivno dolažu dosta novca. Sada pitanje, oni te igrače odmah prodaju brzo pa da nešto zaradi ili stvarno se hoću napasti u ligu van sljedeće sezone. Vidjet ćemo, Strasbourg će sigurno biti zanimljiv s ovolikim uloženim novcem. Victor Boniface je Nigerijac koji je odradio sjajnih par sezona u dresu Union Saint-Gilloise i sada će biti novo pojačanje Bayer Leverkusena. Znači cijena nije sada još točno predstavljena, međutim sigurno se radi oko 15 milijuna eura. Bayer Leverkusen će dobiti vrlo zanimljivog igrača u napadu i vidjet ćemo kako će se snaći. Falio je taj ubitačni gol Geteješčik je ipak malo posustao što se tiče zabijanja golova. Milan je doveo novu Okafora za 14 milijuna eura, igrača koji stiže iz Salzburga, znači prošle godine igrao protiv njih u Ligi prvaka, ove sezone igrati će za njih u Ligi prvaka. Definitivno se radi o potencijalu i vidjet ćemo kako će se snaći u Italiji. Cedric Bakambu definitivno ima ono nešto da zabija puno golova u jednoj sezoni, bilo gdje da se igra, a sada dolazi iz Al Nassr Dubaija i dotiče kao pojačanje za Galatasaray sljedeće sezone. Prošlu godinu je inače odradio na poslu u grčkom Olimpijakosu gdje u 32 utakmice zabio 18 golova, ima 32 godine, definitivno će se uklopiti u tursku ligu. A Aston Villama još jedno brutalno pojačanje, dolazi znači Musa Diaby iz Bayer Leverkusena za 55 milijuna eura. Definitivno Aston Villa cilja na top 4 sljedeće sezone Premier Ligi i plasma u Ligu prvaka. S ovim pojačanjima neće to biti ništa čudno ako se i dogodi. Samuel Umtiti nakon što odradio poslu u Lecce prošle sezone, sada će biti novo pojačanje Lila, doći tu besplatno iz Barcelone i pa nadamo se da će biti pojačanje. Umtiti je nekada bio zaista dobar stoper, ali ozljede ili velika konkurencija u Barceloni malo su ga usporili u njegovoj karijeri, ali sada će sigurno imati prostora za disanje i da se konačno vrati u francusku reprezentaciju. I zadnji transfer danas je onaj Artura koji je došao iz Barcelone na posudbu u Fiorentinu i posudba će biti 2 milijuna eura, vjerojatno će ga onda Fiorentina otkupiti za solidan iznos od 15 do 20 milijuna eura ako se pokaže. Međutim, ja stvarno ne znam od kada je taj igrač došao iz Gremija u Europu, nigdje se nije pokazao niti dokazao. Prošle sezone uopće ne znam je li imao nastup u Liverpoola, tako da ne znam kako se za njega čovjek služi kao paravan za pranje novca očito u modernom nogometu. Inače, ekipa, to bi bilo to. Bacite u komentar koji vam se transfer najviše svidio i bacite like, naravno, pretplatite se na kanal ako vam se svidio ovaj video, a mi se vidimo sljedeći put u novom videu. Vidimo se, bili ste prvih 11.